U četvrtak 23. augusta u 15 sati u sali Skupštine Unsko-sanskog kantona potpisan je memorandum o suradnji između Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-sanskog kantona i Save the Children u Bosni i Hercegovini, kojim se ozvaničila suradnja na polju ranog rasta i razvoja djece. Više o memorandumu i pozitivnom ishodu suradnje razgovarat ćemo sa Albijanom Trnavci, sekretarom u Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona. Albijana, dobar vam dan i evo, dobrodošli u našu emisiju Nedjeljom zajedno. Hvala vam lijepa, dobar dan vama i dobar dan vašim gledaocima. Za početak emisije želim da vam čestitam i evo poželim mnogo sreće u daljoj te suradnji i poslovanju. Ne znam, ovo je jedna jako pozitivna priča i možete sa gledaocima malo podijeliti taj dio kako je uopće došlo do suradnje. Evo, mogu reći na početku da prije svega da se zahvalim organizaciji Save the Children. Moram reći da mi imamo sa njima već izgrađenu saradnju već duži niz godina. Međutim, onako kako ministarstvo radi, dakle, to je prepoznato i od etabliranih organizacija i naravno uvijek imamo jako dobru saradnju. Što se tiče Save the Children organizacije, mi smo kod njih u razgovorima, dakle, otvorili ovo pitanje. Nakon što smo utvrdili u strateškim dokumentima prilikom istraživanja i donošenja ovih strategija za obrazovanje, utvrdili smo određene probleme što se tiče naše djece koja nisu zastupljena u obrazovnom sistemu, odnosno koja bi trebala po našim propisima pohađati predškolski odgoj i obrazovanje, ali one nisu to u mogućnosti i mi smo naravno otvorili to pitanje i delegirali kod ove organizacije koju sam malo prije spomenula. Tako da smo, evo, kroz te razgovore otvorili sve te mogućnosti i naravno nama se ova organizacija stavila na raspolaganje. Možete nam reći koji je cilj memoranduma? Dakle, cilj memoranduma jeste omogućiti svoj djeci koja pred polazak u školu moraju proći određene programe prema našim zakonskim propisima, a to je da naše djeca budu jednak tretman, odnosno budu jednako zastupljena kao i sva djeca koje su manje više u gradskim sredinama i imaju mogućnost jednakog pristupa obrazovanju. Dakle, svako dijete je nama jako važno i želimo omogućiti svakom djetetu jednak pristup obrazovnom sistemu. Ovaj cilj ovog memoranduma jeste potpisan je u stvari, koncept je takav da je kroz taj memorandum omogućeno uspostava osam centara za osam općina, gdje će u svakoj općini još uspostaviti se dodatnih 15 jedinica. To je 15, dakle, učionica. Ovo smo koncept izabrali iz razloga što želimo da omogućimo djeci koja žive u ruralnom području, kako bi ona mogla na najlakši i mogući pristup u stvari doći do ovih centara i naravno ostvariti svoja određena prava. Istraživanja su pokazala da su djeca koja su prošla određene programe prije polaska u školu daleko naprednija i kvalitetnija i iz tog razloga naravno ministarstvo mora voditi računa o svoj djeci. Evo, samim tim nadovezat ću se na sljedećim pitanjem. U skladu sa okvirnim zakonom o predškolskom obrazovanju, odgoju i obrazovanju Bosne i Hercegovine, djeca trebaju pohađati predškolsko obrazovanje. Međutim, kakav je stav roditelja s obzirom da djeca već sada pohađaju devetogodišnju školu? Pa dakle, moram reći da doista ćemo u okviru ovog projekta, odnosno moram reći da je ovo prije svega jedan kvalitetan temelj uspostava jednog procesa koji će, ja vjerujem, ići naprijed, rasti i razvijeti se. Nije to jedan projekat koji će završiti se, neće, dakle, stati, nego će postojati jedan kontinuitet, obzirom da je ministarstvo određenim dijelom participiralo u sredstvima koja će, naravno, omogućiti trajanje ovog procesa.
Što se tiče stava roditelja, naravno, mi ćemo provoditi jednu medijsku kampanju o tome koliko je to bitno da svi roditelji svoju djecu u stvari i oni sami potenciraju da ona upisuju, odnosno da pohađaju ovakve oblike, odnosno ovakve programe. Kad se tiče određenih ustanova po našem kantonu koje su u stvari već uspostavljene sad vezano za preškolski odgoj, moram reći da imamo tu dosta onako različito stanje od općina do općina, gdje recimo općina Cazin ima, evo, u vrtićima samim već imamo jako puno zahtjeva gdje se roditelji čekaju oko 200 djece na upis uopšte da pristupe vrtiću u Cazin, obzirom da Cazin ima jedan vrtić i nikad niko nije se bavio tim problemom. Mi smo evo uzeli sebi za obavezu da pored ovih programa koji smo uspostavili sad kroz ovaj projekat, da rješavamo i to pitanje. Tako da općine gdje imamo jako puno djece, hvala Bogu, tu je recimo evo općina, moram izdvojiti grad Cazin, znači i općina Bužin, gdje tamo postoji isto jedan državni vrtić, ali to nedovoljno kapaciteta. Tako da kroz ovaj projekat moram reći da dolazi vrijeme, evo konačno jedna od nadležnosti ministarstva, konačno došlo vrijeme da se neko malo ozbiljniji pristup u stvari provede i bavi se pitanjem preškolskog odgoja. Tako da evo i donošenje pedagoških standarda koje evo 20 godina nisu donijete, ja vjerujem da je naravno, jer je to prije svega nešto što će najveću dobit će imati djeca. To će omogućiti našoj djeci da u ranom rastu i razvoju već se formiraju kao određene ličnosti, da budu samostalni. Jer u toj fazi je najbitnije djetetu negdje do 5. godine, odnosno 6. pružiti određen vid obrazovanja. Eto, vi ste odgovorili i na moje iduće pitanje zbog čega je predškolsko obrazovanje bitno za djecu, a i sami znamo da djeca su kao spužve do 4. godine otprilike, dosta toga mogu i naučiti, kažu, jer znaju i strane već jezike pričati i dosta imamo evo sada odliv mladih koji imaju i mlađu djecu i kažu da upravo ta njihova djeca od 4 godine njih, odnosno nas, roditelje, uče neki strani jezik i da mislim da je to eto jedan od aspekata zbog čega je bitno djeca ranije da krenu sa obrazovanjem. A da li postoje sada neke statistike o pohađanju predškolskog obrazovanja u ruralnim područjima, s obzirom evo da je to i tema memoranduma, koliko je uopće zastupljeno na našem kantonu, koliko roditelji iz ruralnih područja se odlučuju poslati svoju djecu u predškolsko obrazovanje? Pa evo, malo prije sam to i pomenula da dosta roditelji i ne odlučuju se na ovakav vid prolaženja programa, odnosno obrazovanja za njihovu djecu, zato što ipak svi znamo kako to funkcioniše u ruralnim područjima. Iz tog razloga se ministarstvo je prvenstveno i stavilo akcenat upravo na djecu iz ruralnih područja. Dakle, mi smo prema analizama i brojnom stanju djece upravo tako i uspostavili centre. Mi recimo imali smo zahtjeve otvaranja recimo općine kod općine Bosanska Krupa, pa kod općine, odnosno područja Jezerski, zahtjeve za otvaranje ispostave vrtića. Naravno, vrlo teško je iznaći sredstva u budžetu kantona za otvaranje novih centara ili novih nekih ispostava u okviru sadašnjih naših vrtića. Iz tog razloga je ministarstvo apliciralo kroz razne projekte. Moram reći da će kroz ovaj projekat proći i veliki broj edukacija će se održati, a to je negdje već planirano u početku evo, mjeseca septembra, da to edukacije prođu negdje oko 50 nastavnika, onih koji već i rade u obrazovnom sistemu. Zatim moram reći da do kraja mjeseca će se opremati i centre, odnosno kraja septembra, tako da medijska kampanja koja će se provoditi, ona će trajati negdje do početka decembra i vidjet ćemo kakav će biti odziv. Ja vjerujem, odnosno mi u ministarstvu smo izvršili procjene, već zainteresiranost je negdje od 300 do 400 djece, ali vjerujem da će ova brojka biti daleko veća.
Vjerujem da će tu biti iznenađenja, da nećemo morati provoditi neke posebne kampanje, da će roditelji već biti svjesni u stvari koliko je to važno za njihovu djecu da već u ranoj fazi susretnu se sa ovako jednim programom. I vjerujem da će ovaj projekat biti jako uspješan. Kad se tiče početka programa, to će trajati obavezno negdje od 3 do 4 mjeseca i mislimo da je to jedno optimalno vrijeme kako bi se mogli pripremiti kvalitetno za prvi razred osnovne škole. Evo, ministarstvo radi na tome, kao što sam rekla, stvarno predškolski odgoj, to je jedan jako važan segment, možda jedan od najvažnijih prema nivoima obrazovanja, ali, kako sam rekla do sada, i nije nešto bilo posebno naklonjena pažnja prema njemu. Vjerujem da ćemo mi sad stvarno napraviti jedan veliki iskorak i da će u budućnosti da ćemo imati zadovoljnu djecu koja su nam najvažnija, koja su naša budućnost, ali vjerujem da će to biti i naravno roditelji i svi oni koji u stvari se tiče u zajednicama. Ovo što se tiče općina, mi smo pokušali lokalne zajednice uključiti u ovaj projekat, međutim moram reći da evo nešto nismo imali neki odziv interes općina. Zašto je to tako, to stvarno ne mogu reći, ali evo, vjerujem da ćemo u budućnosti, jer je jako važna i lokalna zajednica da bude uključena u ovakav vid procesa. Evo i za kraj jedno pitanje koje će se možda ticati upravo svih roditelja. Na koji način će biti organiziran možda prevoz i sve ono što je potrebno da se djeca osjećaju ugodno, a roditelji sigurno da će proći sve u najboljem redu s obzirom da znamo da su ruralna područja dosta pak udaljena od grada? Pa evo moram reći da smo i o tome vodile računa i da će biti organiziran prijevoz za ovu djecu. Da li će to konkretno i organizacija u tom dijelu se također stavila na raspolaganje. U jednom dijelu će i ministarstvo snositi ove troškove, a u jednom dijelu organizacija. Tako da vjerujem da sve ono što bude neophodno da bi djeca u stvari imala adekvatan pristup ovom programu, jer stvarno ovi centri koji će biti opremljeni, vjerujem evo i centri inkluzivnih praksi koje također moram spomenuti i zahvaliti se organizaciji Save the Children, da doista imaju izuzetnu opremu, mislim jednu od najboljih, pa čak evo mogu reći i u regionu. Tako da vjerujem da će, da ćemo sve dovesti do kraja, ovo sve što je neophodno, i mislim da tu će program ići svojim tokom i sve ono što bude potrebno, ministarstvo će se naravno staviti na raspolaganje i u hodu će rješavati. Moguće da će tu biti možda i neke još tehničke stvari koje ćemo morati dorađivati, ali to su evo neke sitnice u odnosu na ove trenutne stvari, ono što je već kroz sporazum potpisano. Hvala vam evo mnogo na vašem odgovoru. Mislim da ste ulili i povjerenje od roditeljima, jer je u stvari to nekako najbitnije što sve njih i zanima, da im njihova djeca budu sigurna i da im se pruži neko adekvatno obrazovanje. A vama se zahvaljujem što ste bili i evo došli u našu emisiju Nedjeljom zajedno. Hvala vama puno. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje. Evo, nadam se da ste upravo sada shvatili zbog čega je bitno i potrebno da djeca pohađaju predškolsko obrazovanje. Vrijeme je za jednu malu muzičku numeru.